Udruženje građana Multi Tuzla u nekoliko navrata je prošle godine upozoravalo općinsku vlast Tuzle da na spomenik na kapiji vrati vječnu svjetlost. Do prije nekoliko godina Tuzla imala jedinstveni spomenik u čast 71 žrtve masakra na Tuzlanskoj kapiji, a radilo se o vječnoj svjetlosti, koja se svake noći palila u 20:55 u času kada je 25. maja 1995. godine na kapiju pala granata ispaljena sa Ozrena. Vječna svjetlost bi gorjela ravno 71 minutu po jednu minutu za svaku žrtvu masakra na kapiji. Ovaj nesvakidašnji spomenik je Tuzlake svake noći podsjećao na žrtve kapije, a zapisi o njemu ušli su u mnoge knjige. Vječna svjetlost se na Tuzlom palila više od 4 godine, od 1997. do 2001. godine kada se ugasila. Pa smatramo da je veliki simbolizam toga što se svaku večer spalo u 20:55, gorila 71 minutu i predstavljala taj 71 život, te smatramo također da kako građani, tako i roditelji tih žrtava zaslužuju da se to u njihovu čast, njihove djece, pali svaku večer. Udruženje građana Multi pokreće od sutra akciju potpisivanja peticije da se vječna svjetlost vrati. Smatramo da je ovo prilika da građani dadnu svoj stav o tome da li žele imati vječnu svjetlost u ovom gradu ili ne, a ultimativni cilj ove peticije jeste da se ona zajedno sa inicijativom za vraćanje vječne svjetlosti na kapiju uputi prema općinskom vijeću, koji će izglasati da li zaista hoćemo vječnu svjetlost ili ne. Idejni tvorac svjetlosnih snopova na kapiji je Fatmir Alispahić. Za idejni projekat i realizaciju vječne svjetlosti tadašnji načelnik Selim Bešlagić Fatmiru Alispahiću je 25. maja 1997. godine uputio zahvalicu.